Šta god da su vidjeli u policijskom autu, za prvačiće osnovne škole Nikola Tesla bilo je fascinantno, jer svi su do zadnjeg pričali samo o njemu. Zapale za oko su im i lisice, pendreci, ali njih 90-a, koliko ih je danas došlo na dan otvorenih vrata, svoju glavnu zanimaciju pronašli su u automobilu. Pa najviše mi se svidjela kad smo ušli u auto. I šta je tebi Čiko pokazao tamo? Kao pritiskali smo neka dva prva dugma i onda se na to čuje kao sirena i neka truba. A onda ima nešto kao gdje se klikne zvuk muzike i onda kad pričaš na to, to se čuje. Pa dopalo mi se kad sam bila u autu i pritislo se jedno dugme koje smo recitovali i svidjelo mi se kako smo gledali zatvor. Znaš li zašto služi zatvor? Pa služi za one osobe koje su jako agresivne i koje kradu. Vidjeli smo lisice, vidjeli smo odjeću njihovu i... Jel znaš zašto služe lisice? Za ruke. Najviše mi je bilo snježno kad je Dorian pjevao na mikrofon. Tad sam kad sam to bila u autu, najviše sam tada pukla od smijeha. Vidio sam zatvor i neku službu gdje neki Čiko radi čitav dan i noć i gleda da li se neko javio, da li ima nešto za prijaviti. Dan otvorenih vrata redovna su aktivnost policijske stanice kada civilne strukture društva, u našem slučaju učenici, imaju priliku upoznati se sa materijalno-tehničkim sredstvima i opremom koju koriste pripadnici policije. Policijski službenici policijske stanice Prnjavor su danas organizovali dan otvorenih vrata za djecu školskog i predškolskog uzrasta sa ciljem da se oni na njima adekvatan način upoznaju sa metodama i sredstvima koje policijski službenici koriste u svom redovnom radu. Pokazali smo im vozila sa kojim raspolažemo, neke od sredstava sile kako i na koji način primjenjujemo, za što su djeca iskazala zainteresovanost i danas je dakle u cilju promocije dana policije kroz policijsku stanicu Prnjavor prošlo oko 90 djece školskog i predškolskog uzrasta. I pored uvijek korisne edukacije koju škole zajedno sa lokalnom policijom praktikuju više puta godišnje, za ove mališane, dok još nose epitet prvačića, najbitnije je da su se dobro zabavili i škola će im odmah biti milija.